Poštovanje. Evo ovako, slao sam, zapravo pokušavam slati preko općine, preko Vlade Republike Hrvatske svim općinama cijele Europe novaca, 1 milion se procent koliko ja imam, znači pun, investiram u općine Europe na visinu državima i općinama u Europi, od Islanda, Portugala i Norveške i Gruzije i Urala i Turske, do tu svugdje šaljem novaca i to će biti nešto što mi trebate.